Pozdrav svima ljudi, šta ima, šta nema, dobrodošli u novu epizodu Retrospektive, ovdje na Retro Reaktoru. U prethodnoj epizodi Retrospektive govorili smo o porastu cijena retro igrica na Balkanu i pravim razlozima za to. U ovoj epizodi želim da vam pokažem neke načine kako da držimo te cijene jeftinijim nego što one jesu. Šta treba da radimo, koje taktike da koristimo pri kupovanju igrica, kako bi cijena bila što niža i što bolja za nas. Prva stvar, nikad nemojte biti voljni da platite punu cijenu neke igrice, pogotovo ako se radi o polovnoj igrici. Polovne cijene su individualne, dobre, loše, zle. Uvijek nastojite da spustite cijenu. Bacite oko na neke eventualne nedostatke kod igrice, da li je disk oštećen, da li je igra nekompletna, da joj fali manual ili nešto. Sve što imate u svom arsenalu iskoristite da spustite cijenu. Ako prodavač ima više igrica koje vas zanimaju, to također možete iskoristiti da snizite cijenu individualnih igrica. Ako kupujete 5 igrica, prodavač će biti voljniji da vam dadne popust. Ako stvari kupujete preko oglasa, pogledajte da slučajno taj isti prodavač nema i neke druge oglase koji vas zanimali. Ne moraju biti igrice, može biti nešto deseto. Primjera radi, ja sam svoj Metroid kupio za 10 maraka i kad sam vidio tu cijenu, ona me bila nevjerovatna. I naravno, takva jeftina cijena privuče masu ljudi. I zašto je taj prodavač meni to prodao? Zato što sam ja kupio stvari sa njegovih drugih oglasa. Kupio sam neke tegove i kupio sam 2 komada kettlebellsa za treniranje. Fantastična stvar, to je nešto što sam i onako tražio i zbog toga je meni on prodao ovu igricu za 10 maraka. Nevjerovatno, i to sam iskoristio da bi se domogao Metroida. Za tako nisku cijenu, to je nevjerovatno dobra stvar. U slučaju da je razlika između mene i prodavača velika te da ja ne mogu fizički otići po igricu, ja često tražim da mi čovjek uključi poštarinu u cijenu igrice. Ono što također treba da provjerite sa prodavačem je to da li je on zainteresiran za mijenjanje. Ako vi imate neke duple igre koje vam skupljaju prašinu, ni za što vam ne služe, zašto ne doći u priliku da ih možete zamijeniti. Na taj način cijene uopšte ne igraju ulogu. Eto ljudi, to su bile neke od taktika koje ja koristim da bi snizio cijenu igrica. Također savjetujem da vi koristite ove taktike. Ako ima neka taktika koju ja nisam spomenuo, a koju vi koristite, želim da mi napišete to u komentarima. Toliko za ovaj put, pozdrav svima, nemojte jesti žut snijeg.